Negdje 85. godine dolazi moj otac s posla, pošto je radio na tvornici, i govori mi raspisan je natječaj za tvoje zanimanje, matematička gimnazija, srednja stručna škola, ne traži se nikakvo predznanje jer nisam imao radnog staža. Ja sam znači imao tu školu, ali sam paralelno bio na vanrednom studiju hotelijerstva u Opatiji. Predajem molbu onako ambiciozno, fotokopija svjedodžbe, ovjera kod Mileve, Čuturlove i tako dalje. Međutim, moj otac nije znao da taj natječaj nije bio za radno mjesto, nego je taj natječaj bio za nekoga. Znači, za osobu iz našeg susjedstva, što je nevažno, nije ništa negativno u tome. Imala je istu školu kao ja, samo je bila godinu dana mlađa, mislim čak da nam je i rođendan istog dana, 21.7. Dakle, moja molba nije prošla, iako sam na birovu imao godinu dana čekanja duže. Znači, po istom receptu su se na tvornici Plaški sa 700 radnika, koliko je krenula, a u zatvaranju je bilo negdje oko 1200, znači izmišljeno je 500 radnih mjesta kao što se izmišljaju i sada u znači, općini Plaški i u povezanim društvima gdje znači, prije svega načelnik ima kontrolu, a ima kontrolu u svemu.